Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme, kriptovalute, evo nas natrag u studiju. U ovom videu čak 10-15 kripto tema, sve je jako zanimljivo, tako da... Ostanite do kraja slobodno za sve vas nove koji možda još niste ovdje na kanalu koji ste možda prvi put naleteli na kanal. Slobodno se pretplatite preko 33.000 tisuće nas je ovdje jedna mala a velika obitelj tako da pridružite nam se i vi ako još niste. Prva tema danas će biti uh, Greenpeace i njihova donacija koju su primili od 5 miliona dolara sa ciljem da pokrenu kampanju protiv Bitcoina. Jako interesantna stvar. By the way ima već jedan video na kanalu to možete poslije pogledati shorts video da niste dobili obavijest za njega, uložio sam 5000 dolara, pa ako vas zanima gdje, pogledajte kasnije. Uglavnom, Greenpeace, 5 milijuna dolara su dobili, nazvali su kampanju Change the Code. Ovo je nešto što će krenuti kroz par tjedana i s čim će nas bombardirati danonočno. Idu u tu neku kampanju, prvi milijon su samo već sada utrošili za plaćanje članaka po medijima, vršiti će pritisak na Bitcoin zajednicu, svašta nešto, uštede struje, uštede energije, Bitcoin je štetan, Bitcoin ovo, Bitcoin ono, bit će jako zanimljivo ovo pratiti. Tako da svakako, eto, najava da znate da se ne iznenadite što nas čeka, kreće jaka kampanja. Idemo dalje, Mastercard je tema broj 2, Mastercard pokreće svoj program i oni će ponuditi pomoć svim svojim partnerima. Kad kažemo partnerima, mislimo na velike banke i tako dalje, sve banke koje žele uh, ponuditi svim svojim klijentima Bitcoin, a ne znaju kako, nisu još zagrebali u priču, e sada će njima Mastercard ponuditi pomoć, jedan know-how. Ovo je svakako velika, velika vijest. Idemo dalje, Walmartov globalni tehnički direktor, čovjek je bio na Yahoo Finance uh, Summitu 17. listopada, čovjek je izjavio sljedeće Znači, imaju pozitivan stav prema digitalnoj imovini i napominju: kriptovalute će postati važan dio načina na koji klijenti obavljaju transakcije i za fizičku i za virtualnu robu. Walmart jedan od najvećih svjetskih trgovačkih lanaca, ovo je velika, velika stvar. Idemo dalje, Kenny West, malo sam nešto popratno pratio jer sam bio na putu i tako dalje, međutim čini se da je uvrijedio nekoga da je rabio riječi koje ne smije rabiti i tako dalje, sad su se svi živi okomili na njega, znači nevjerojatna stvar, zamrznili su mu račun u JP Morganu, Wow, njegovi fanovi mu sada pišu da bi bilo dobro da Kanye West sada lansira svoju kriptovalutu, s obzirom da je čovjek dobio 24 gremije i s obzirom da je prodao koliko 160 milijuna ploča. Ovo bi moglo biti velika stvar ako se on odluči ići u to. I onda, jučer ili prekriče, ne znam točno, pojavi se u kapi na kojoj piše Satoshi Nakamoto. Znači, jedna znakovita poruka od Kenny Vesta svakako. By the way, 160 milijuna ploča, nešti, Mišo Kova će prodati 23 milijuna ploča. Prije rata. Šalim se. Idemo dalje. Velika francuska banka, societe generale, već smo na ovome pričali e, na kanalu. Od sada su sve ono što su najavili omogućili, a to je da će njihovi klijenti od sada moći kupovati bitcoin na šalteru. Dobar dan, ja želim kupiti bitcoin. Takvi će slučajeva biti malo. Međutim, već sam rekao, ona teta na šalteru kad joj kažu da će imati bonus kao kad proda osiguranje ili dopunsko osiguranje, e, onda će ona reći kupcu, dobar dan, da li možda želite uložiti nešto novca u Bitcoin? To vam je možda sigurnije nego u ovaj fond, onaj fond. Velika stvar svakako iz ove banke. Idemo dalje. CZ Binance je izjavio, kaže, kad vam kažu da je Bitcoin sa 50.000 pao na 20. Kaže, ja uvijek kažem, da, je, ali Bitcoin nije krenuo s 50. Nije krenuo od 50 pa je pao na 20. Tako da, long term, nema panike. U ovoj godini Shiba Inu pada konstantno, to ako ste imalo u kripto svijetu znate. Međutim, ono što vjerojatno ne znate, baš u ovoj godini u kojoj Shiba Inu znači ide onako a, prema dolje, Shiba Inu je dobila 100.000 novih holdera. Chiliz, idemo odmah dalje na Chiliz. Fan tokeni. Ove godine Chiliz je povećao broj zaposlenih 70% šire se jako interesantna priča. By the way, fan tokeni, već sam pričao, već sam stavio novac u neke. Biće zanimljivo pratiti sad pred svjetsko prvenstvo. Moj favorite one je naravno Argentina. Tako da vidjet ćemo. Dok jedan, evo, Vazir X je otpustio 40% radnika. Jedna od najvećih minjašnica u, u Aziji. Nevjerojatno. Dok recimo, cisi Bajnes se baš nedavno na, na, na ovu temu a, pričao kad je rekao kad su mnoge menjažnice i kripto točka kome mnogi drugi počeli otpuštati radnike on je rekao evo sad vidite zašto mi nismo plaćali reklame na Super Bowl zašto mi nismo plaćali filmske reklame sa Matt Damonom, zašto mi nismo trošili stotine miliona dolara na takav marketing Danas, kad je bear market, kad je tržište išlo dolje, mi si možemo priuštiti dok mnoge menjačnice propadaju, da mi zapošljavamo i baš tad je onda oglaz da zapošljavaju nekoliko tisuća novih ljudi u binance tako da, respekt. Onda idemo dalje, ostaje još malo na Binance-u, spremili su u jednom fondu 500 milijuna dolara, sa tim fondom će financirati kreditiranje znači svih minera, znači vi želite napraviti u nekoj zemlji gdje je struja malo jeftinija kompaniju za minanje, ne morate ići u banku tražiti kredit kucate na vrata Bitcoina i Bitcoin će vam dati kredit za tu priču. Idemo dalje odmah, e, jedna po jedna vijest. By the way, prije ostalih 7-8 vijesti koliko god ih ima, ljudi, jedan jedini like. Tu dolje, ako date, puno ćete mi pomoći u razvoju ovog kanala. Tako da, hvala vam od srca jedan jedini like, a mi nastavljamo dalje. Zašto Tezos? Već, pa, već, sam spomenuo to na Tezosu, o Tezosu, jučer na svom TikTok kanalu Kripto teme, by the way, zapratite Kripto teme na TikToku. Međutim, zlatna lopta, dodjela zlatne lopte jučer, Benzema je osvojio zlatnu loptu, jedan od najprestižnijih događaja u svijetu nogometa. Uglavnom, sada su dodijelili i zlatnu loptu kao NFT. Znači, Benzema je dobio svoju onu zlatnu loptu i dobio je NFT na čuvanje, a taj NFT, ta prva zlatna lopta NFT je napravljena na Tezosu. Velika stvar iz Tezosa, veliki potez. By the way, za vas koji možda ne pratite toliko u dubinu, Tezos je i sponsor Manchester United, da njihov dres za trening i za zagrijavanje, tako da ulaze lagano i oni u ovu nogometnu priču. Opet idemo do, malo do Francuske, francuski ministar financija. On kaže da je njihova želja da Francuska postane europski centar za cijeli kripto ekosistem. Pazite koja izjava. Sad zamislite ovakvu izjavu, a s druge strane, Slovenija, Hrvatska, Srbija, Bosna i Hercegovina, Makedonija, Albanija, Kosovo, nemam pojma, sve ove tu zemlje, da stavite za isti stol sve ministra financija ovih zemalja i pitate o kriptovalutama. Koliko smo mi iza? Wow. Idemo dalje. Solana. Što ima vezano za Solanu? Solana founder kaže sljedeće. Mi smo puno više od Ethereum killera. Svakako treba imati muda za nešto ovako reći. Vidjet ćemo što će biti sa Solano, međutim svaka čast na optimizmu. Idemo dalje, opet se vraćamo na Cizi Binance-a. Chang Zhao čovjek je ušao u otvoreni rad sa Reutersom, najveća svjetska novinska organizacija. Ako pratite ovaj kanal, redovito i već dugo, e onda znate da sam ja nanjušio par puta uh, na, naciljane, plaćene možda, možda usmjerene namjerno članke koje je Reuters servirao mnogim drugim medijima uh, s ciljem da idu u kontru uh, binance I sada je uh, Cizi Binance jednostavno čovjek je pukao i krenuo je malo otvoreni rad s njima. Padale su razno razne izjave, međutim, eto, prvi puta da su iz binance reagirali na sve ovo što Reuters radi. im je cilj? Da li im je cilj rušiti Binance? Da se gura, da se gura FTX? Da se gura Coinbase? Da se guraju neki drugi giganti? Zaista ne znam, međutim, eto, već dugo, dugo to svi primjećujemo. Reuters nije naklonjen binance -u. Idemo dalje. Kripto wallet, od KuCoina je sklopio partnerstvo sa Polygonom. Ovo je velika stvar za KuCoin. KuCoin inače u 10 zamalja ima 10 milijuna korisnika, tako da nije to za frekancija. A prije nego pogledate gdje sam uložio 5000 dolara i zašto ću na tome napraviti puta 3, svakako moram vam reći kriptomat minjašnica ako još nemate častiva sa 20 eura bonus kad prvi put napravite akaunt, više info sam stavio u opis ovog videa. Jedan like ako još niste, svakako stavite i mi se vidimo uskoro već u idućem videu.